Zdravo, ekipo. Uživate u kuglanju? Tko je sljedeći? Dane, pazi! Jesi li u redu? Mislim da se od nesreće promijenilo Daneovo raspoloženje. Ljut je. Moraš prestati, Dane. Vrijeme za transformaciju. Super buldožeru, moraš počistiti sav ovaj nered. Dane, kamo ideš? Billy i Edna će počistiti nered. Moraš stati, Dane. Pažljivo, smeće! O ne! Hidrant! Ovo će loše završiti. Dane donosi kaos u grad. Sve je ponovno normalno. Prestani, Dane. Izazvati ćeš prometnu gužvu. Dane je blokirao put. Auti su zapeli. Super. Put je ponovno čist. Zaustavimo ovo ludilo. Dane, potrebna ti je pomoć. Super kamion ti je stigao pomoći. O ne, vatra! I okružila je super kamiona. Moraš zaustaviti vatru super kamionu. Vrijeme je za transformaciju. To je bilo blizu, ali Dane je još uvijek tamo i potrebna mu je pomoć. Dane uništava trgovinu sa slatkišima. Super kamion stiže u spas. Kakav nered. O ne, Dane napada Kerry. Ovo je otišlo predaleko. Ljuti Dane te napada. Vrijeme je da upotrijebimo ST-3000. Zračni jastuk. Možeš ga upotrijebiti kao štit protiv Daneove dizalice. Pogledajmo što imaš. Odlično. Zračni jastuk te štiti super kamionu. Dane napada Kerry. Super kamionu, upotrijebi crijevo. Ovo će probuditi Dane iz ludila. Upalilo je. Dane se vraća u normalu. Dane, znamo da to nisi napravio namjerno. I pomoći ćemo ti da očistiš ovaj nered. Zdravo, bebe. Što to promatrate? Oh, wow! Predivno božićno drvce! Bravo, Kerry! Tvoje božićno drvo izgleda prelijepo! Tvojim gostima će se svidjeti! Ovdje će biti darovi! Djedica ih je dao Penny! Upravo ih donosi ovamo! Jeste li uzbuđene, bebe? Zdravo, Penny! Donosiš božićne darove na Kerrynu zabavu? O ne! Kakav je to zvuk? Imaš li problem? Pažljivo, Penny! Vratašce ti se otvaraju! O ne! Darovi! Što ćemo napraviti? Carl, brzo! Penny je u nevolji! Treba joj pomoć super kamiona!
vidi super kamionu, Penny je ondje. Ne brini, Penny, super kamion je stigao pomoći. Super kamionu, Penny je nosila božićne darove od djedice prema restoranu od Carrie, ali su joj ispali kroz vratašca. Da, užasno je. Gosti očekuju svoje darove. Moraš ih pronaći i vratiti na vrijeme. Kreni, super kamionu, transformacija! Požuri, super kamionu, zabava će ubrzo započeti. Jesi li siguran da je otpadni kamion dobra ideja? Ako tako kažeš, mislim da bi trkeći auto bio bolja stvar. Nalazi li se ovdje poklon? O da, iza tebe. Požuri, super kamionu. Pokupi taj poklon i krenimo. Moraš pronaći ostale. Jej! Još nam je jedan poklon ostao za pronaći. Pogledajmo u parku. Vidiš li gdje zadnji poklon? Jesi li siguran da ga ne vidiš? Pogledaj iza sebe. Evo ga na grani. Ali kako ćeš ga uhvatiti, super kamionu? To neće upaliti, super kamionu. Ne, ovo baš i ne ide. Moraš upotrijebiti ST-3000. Odlična ideja, super kamionu. Super kamionu, prestani se zezati. Zabava samo što nije. Uhvatimo taj poklon i idemo. Odlično obavljeno. Oh no. Idemo sada do Carrie na zabavu. Ne brini, Carrie, super kamion će uskoro biti ovdje. Ho, ho, ho. Stiže super kamion sa poklonima. Ove godine su svi bili dobri, stoga će svi dobiti poklon. Sretan Božić svima. Zdravo, Dane. Što radiš? Izgleda mi kao smiješna igra. Wow, pripremate sve za Božić. To izgleda super. Hej, jedna, pažljivo sa tim drvima. Pazi, jedna, kugla ide prema tebi. O, ne! Kugla je izazvala požar u kontaktu sa drvima i brzo se širi. Samo nam super kamion može pomoći sa ovime. Carl, trebamo te. Billy je bio pomalo nespretan i izazvao je požar na gradilištu. Molim te, dođi nam pomoći.
Kompas je zapaljen. Prvo trebaš ovo ugasiti ako želiš spasiti prijatelje. U što ćeš se pretvoriti da to učiniš? Vatrogasni kamion. To je odlična ideja. Dobro obavljeno, super kamionu. Ali unutra bi moglo biti još vatre. Prvo do božićnog drca. Inače će Božić biti upropašten. Dobro obavljeno. To izgleda dobro. Edna, Billy, jeste li u redu? Čekaj malo, gdje je Dane? O ne! Zapeo je na ljestvama! Premalen si da ugasiš vatru gore. Hajde, super kamionu, misli! Da! Vrijeme je da upotrebiš ST-3000. Trebaš se dignuti gore, super kamionu. Gore, gore i gore. Evo ga. Pokušaj se ne približiti previše plamenu i špricaj. Budi miran, Dane. Super kamion gasi vatru. Sačas će biti ugašena. Dane, jesi li u redu? Jesu li svi u redu? Dobro obavljeno, super kamionu. I spasio si božićno drvce. Sretan Božić svima. Pažljivo sa vatrama. Wow, izgleda super, ekipo. Spremate to za Božić? U pravu si, nešto nedostaje. Ali što? Naravno, svjetla su ugašena. Ok, upali ih, Walter. Spremni? Na moj znak. 3, 2, 1. Ne rade. Pitam se zašto. Misliš da djedica neće pronaći vaše drvo ako nemate upaljena svjetla? To znači da vam neće moći dostaviti božićne poklone. Moramo brzo nešto poduzeti. Super kamion, to je odlična ideja. Hej Carl, koga tražiš? Djedicu, neće ga biti do naveče. Bebe trebaju tvoju pomoć kod gradske vijećnice. Svjetla ne rade i brinu se da djedica neće vidjeti njihovo drvce. Istina, pravi božićni hitan slučaj. Riješimo to.
impresivno, znam. Ali svjetla ne rade. Možeš li otkriti zašto? Vidiš li što nije u redu? Transformacija? Ok, ali kakva? Helikopter? Cool! Moći ćeš riješiti problem odozgo. Ništa čudnog ovdje. Dobra ideja, pratimo ta svjetla. Točno, zapetljala su se. To bi mogao biti problem. Gary, možeš li opetljati svjetla? Gary, kako se to dogodilo? Hvala, Walter. Siguran sam da možeš pomoći. Dobar posao, Walter, ali svjetla i dalje ne rade. Nastavimo tražiti. Gary, jesu li svjetla uključene unutra? Misliš da je do kristala? Evo tvojeg problema. Gary, možeš li ga uključiti? Zaboravio sam kako si nespretan, Gary. Pokušati ćeš sa druge strane? Okej. O ne! To je bila gradska struja! Carl, brzo, učini nešto! ST-3000! Jedva čekam vidjeti! Telekinetička zraka! Mrak! Čini se da radi! Super kamionu, mislim da moraš bolje nišaniti. Želiš odbrojavanje? Ok. 3, 2, 1... Dobro obavljeno, Carl. Svi ste se dobro potrudili oko kićenja. Djedica sigurno neće promašiti ovo drvo. Mislim da čujem djedičine sanke. Nadam se da ste svi bili dobri ove godine. Zdravo, Ben. Ideš prema gradu? A, svjedočiti paljenju svjetala na božićnom drvcu? Blago tebi. Snijeg je zablokirao put bebama koje također žele otići u gradsku vijećnicu. Mislim da je vrijeme da pozovemo super kamiona da nam pomogne. Slažeš li se? Zdravo, Carl! O, vidim da si dobio poklone od djedice. Ben i bebe auti trebaju tvoju pomoć. Snijeg im blokira put prema gradskoj vijećnici. Znaš li kako im možeš pomoći? Vidiš, ne mogu otići do gradske vijećnice zbog snijega. Trebao bi se transformirati, super kamionu. Hmm.
Buldožer. Dobra ideja, super kamionu. Sada se lako možeš riješiti snijega. Mislim da je super kamion završio sa čišćenjem. Nešto snijega je još ostalo na sredini ceste. Moramo ga očistiti kako spada, zar ne super kamionu? Hvala ti, super kamionu, ali možda bi i ti htio otići na okupljanje oko božićnog drvca. Čini se da stanovnici nešto čekaju. O da, drvce nije osvjetljeno. Super kamionu, možeš li pomoći sa zvijezdom? Helikopterski propeler? Izvrsna ideja, super kamionu. Eto ga, sada je možeš staviti. Ponovno si spasio situaciju, super kamionu. Puno ti hvala. Sretan Božić.